eura večer u Otvorenom. Zašto je Fortenova hitno stavljena na prodaju? Kako će prodaja gospodarskog diva utjecati na tržište? Kako je stanje tvrtke? Kako će se sanirati dug veći od milijardu eura? Hoće li se na ulaganje odlučiti hrvatski mirovinski fondovi? Naši gosti večeras, gospodin Zvonimir Širjan, član predsjedništva Hrvatske poljoprivredne komore. Dobar večer. Gospodin Drago Munje, za poslovni savjetnik. Dobar večer. Gospodin Mladen Bedriš, sveučilišni profesor i ekonomski stručnjak. Dobar večer. Gospodo, dobro večer, dobrodošli. Večeras smo u emisiju zvali i predstavnike Fortenove, međutim nisu se odazvali pozivu, rekli su da nisu u mogućnosti. Evo što je jučer rekao Fabris Peruško. Razlog te prodaje je da u ovom trenutku u našoj vlasničkoj strukturi imamo sankcionirane osobe i cilj ovog procesa je da Fortenova grupa nastavi bez sankcioniranih osoba kao suvlasnicima Fortenova grupe. Bitno je napomenuti da kao rezultat ovog procesa bilo kakve isplate koje bi se desile prema vlasnicima Fortenova grupe bit će prvo namireni dobavljači iz nagodbe vjerovnika Agrokora prema kojima još uvijek postoji dug od 78 milijuna eura koji se nalazi u Nizozemskoj i taj novac će biti isplaćen kao prvi prioritet. Gospodine Vedriš, prodaje li se Fortenova radi ruskih dioničara ili zato što je voda došla do grla radi refinanciranja obveznice koja stiže na jesen na naplatu i duga većeg od milijardu eura? To je međusobno povezano. Ukoliko želite što povoljnije refinancirati taj dug, tada je neophodno imati čistu vlasničku strukturu u odnosu na ruske partnere i na ono sve što kupa što predstavlja ograničenje o raspolaganju i odlučivanju. Tako da je odluka razumna, donesena u pravi čas jer još uvijek postoji vremenski horizont oko toga refinanciranja. Jer kad se refinanciranje ne bi ostvarilo, onda u tom trenutku onaj koji je dao kredit ima hipotekarne mogućnosti da de facto preuzme tvrtku. Tako da je taj potez neophodan i on mora ojačati poziciju tvrtke. Jer on pretpostavlja da će tada iz vlasničke strukture izaći ruski partner koji je kontaminiran sa sankcijama, što ne znači da će on ostati bez svog dijela imovine. Jer taj iznos koji se dobije eventualnom prodajom, odnosno kupnjom od nekoga, a odnosi se na tih 49% dioničke vrijednosti, ići će na poseban račun i kad tad, kad sankcije završe ili prođu, ovako ili onako će biti na raspolaganju. A istovremeno, i to je najbitnije, kompanija tada sa novom vlasničkom strukturom očišćena od toga ruskoga partnera, može znatno lakše na financijskom tržištu i što je bitno znatno povoljnije sa nižim kamatama, lakše, dostupnije funkcionirati i to je način ili pretpostavka njenoga ukupnog održanja konkurentske pozicije, jer ne zaboravite, ne živi Fortenova sama, živi sa konkurencijom koja ima bolje uvjete financiranja, transparentniju vlasničku strukturu, tako da ovaj potez je šahovskim žargonom neophodan za dalji razvoj partije. Gospodin Širjan, mi poslujete sa Fortenovom, kako to funkcionira, jeste li zadovoljni, je li vijest o najavljenoj prodaji za vas dobra ili loša? Pa gledajte, hrvatski primarni poljoprivredni proizvođači manje više svi posluju sa iz stočarskog sektora sa Fortenovom grupom jer je u jednoj od firmi PIK Vrbovec koja je lider u mesoprerađivačkoj industriji i klaoničarstvu koja prerađuje i stavlja na tržište više od 50% zaklone stoke i svinja i goveda. I mi smo sigurno zadovoljni sa poslovanjem u odnosu na ono što je bilo ranije, jer je vrlo teško tada bilo doći do novaca s kojima se plaćala roba. Što se tiče same prodaje, ja mislim da je to jedna dobra prilika da se resurs prerađivački i zemljišni koji je u Fortenova grupi ipak vrati u hrvatske ruke. Na koji način? Pa o modelima i na koji način mislim da kapitalizacija hrvatskih banaka i mudrost hrvatskih ljudi i znanje koje imaju u vođenju dosadašnjim raznih firmi, pa između ostala i Fortenove grupe, trebaju oni koji upravljaju procesima ipak prepoznati da se omogući da se taj poljoprivredni dio i prerađivački vrati u
hrvatske ruke. Jer nije za očekivati da netko ko će doći izvana, koji ne zna ni kulturu, ni jezik, ni običaje, ni ponašanje. Ja znam da su to sve dobri ekonomisti, ali da će moći brinuti o hrvatskom tanjuru kako bi to mogli hrvatski vlasnici i hrvatski upravljači procesima u Fortanova grupi, odnosno tom poljoprivrednom dijelu, ne trebamo imati iluzije. Gospodine Munje, zašto vi kažete, slažete li se sa gospodinom Širjanom, je li sada esencija da se ovo što je gospodin Širjan govorio, barem taj dio ostane u hrvatskim rukama? Mi svi intuitivno u stvari želimo da sve ostane u hrvatskim rukama i to je u biti najbolji scenarij, pitanje koliko je on moguć, ali ja vjerujem da i uprava i kupci i svi dionici u hrvatskoj regiji priželjkuju da vlasništvo ne ide negdje, kako da kažem, daleko, nego da to bude neko koga mi poznamo, s kim smo išli u školu, koji se već dokazao, koga srećemo na ulici. To je uvijek intencija, bez obzira na to što je ovo tržišna privreda. Ono što je bitno, evo što se ja slažem, da ako uđete u Konzume, vidjet ćete da u Konzumima ima robe, da ima kupaca. Ako odete u nekakvu konkurenciju, hoćete vidjeti Fortenovine proizvode prisutne. Tako da što se tiče operativnog poslovanja, možemo reći da je stanje redovno. Gospodin Vedriš, je li ovo jedan jako kratak rok? Dakle, neki potencijalni novi kupac mora zapravo svoje stanje proučiti, dati svoju ponudu, kupiti tvrtku i onda refinancirati obaveze i dugove tamo do kraja godine. Je li to kratak rok i jako puno novaca? Neće se to sve obavljati u ovom periodu. U tom prvom periodu se daju takozvane indikativne ponude. To je znači izražava se interes o tome da se sudjeluje u kupnji. A sve ovo što ste pitali, procjena vrijednosti, due diligence, to ide u drugom dijelu kad zaista prodaja nastupa. Ovo je ono što bi se reklo kao na velesajmu, kada razgledate proizvode, ali onda nakon toga otiđete u servis, prodavonicu, tvornicu i tako dalje i onda razgovarate oko projekta ili kupujete neki proizvod. Tako da je ovo isključivo jedan pregled interesa investitora da u drugoj rundi sudjeluju u razgovoru o kupnji. Mislite da, da Fortenova možda već ima nekog sugovornika, da se već razgovara s nekim? Pa vrlo vjerojatno oni koji su zainteresirani nisu pričekali da, uvjetno rečeno, iz medija saznaju da taj proces ide. Vrlo vjerojatno je dio njih već upućen bio da se takva jedna ozbiljna priprema, jer investicijska kuća Lazard koja to radi je itekako sa reputacijom poznata. Tako da su te pripreme sigurno bile signal potencijalnim ulagačima ili vrlo vjerojatno slagaće se određene grupe onih koji će biti zainteresirani. Tu ne trebate isključiti niti jednu razumnu varijantu, o čemu se evo govorili kolege, da postojeći dio domaćih suvlasnika koji su sada u tvrtki većih ili manjih, u suradnji zajednici sa investicijskim fondovima, da li će to biti vanjski ili domaći, mogu dati ponudu, otkupiti tu firmu i onda nakon toga u jednom užem sastavu, u vlasničkom, što sam govorio malo prije, da firma nastavi svoj život. Znači, to može biti jedna financijska transakcija koja sužava vlasničku bazu, a ne mijenja puno odnose, osim što dovodi novi svježi kapital i na taj način omogućuje i ovo refinanciranje. Evo, najveći pojedinačni domaći dioničar, gospodin Pavao Vujnovac. Kako je njegova pozicija danas? Gotovo 30%, oko 30% dionica on posjedujući. Pa njegova pozicija je sigurno značajna, ali istovremeno i osjetljiva. Jer ukoliko firma ne samo dobro operativno posluje, nego ukoliko i na tržištu kotira dobro, onda njegova ulaganja su zaštićena sa tom realnom vrijednošću. Kada bi krenule stvari nepovoljno, financijski, poslovno i tako dalje, onda kao kod svakog dioničara kapital može biti ugrožen. Tako da je neprijeporno da ovo što mi razgovaramo je sa aspekta makroekonomskog nacionalnog interesa, ali sigurno da je tu prisutna i njegova vlasnička itekako zabrinutost za budućnost firme. Gospodin Širjan, o čemu se razgovara od jučer u hrvatskim poslovnim krugovima o kojima se vi krećete? Je li se razgovara o nekakvom ukrupnjavanju snage? Tko ima u Hrvatskoj taj kapital da bi mogao zaista ući u vlasničku strukturu Fortenova grupe? Pa mi vidimo da niko nema kapital. Svi kapital ipak traže od banaka i sa tim kapitalom kupuju i firme i dionice. Tko ima mogućnost da dođe do tog kapitala? Naravno, malo tvrtki u Hrvatskoj, a pogotovo u sektoru poljoprivrede,
skoro niko da bi mogao samostalno kupiti taj jedan veliki konglomerat firmi koje se zovu Fortanova. No međutim, uz jedno zdravo i pametno upravljanje, ja mislim da ima u Hrvatskoj tih sposobnih ljudi i sposobnih firmi koje mogu ući u takav jedan poslovni odnos gdje bi mogli preuzeti i upravljanje sa cijelom Fortanovom ili barem sa ovim dijelom koji je nama iz poljoprivrednog sektora vrlo interesantan, prerađivačke industrije i same poljoprivredne proizvodnje. Moramo imati na umu da je tu u poljoprivredi cirka 30.000 hektara skoro najbolje hrvatske zemlje za poljoprivrednu ratarsku proizvodnju, da su tu najveće farme, junadi, svinja, proizvodnje mlijeka. Ipak je to nešto o čemu bi bilo jako loše ako bi se odlučivalo negdje drugdje, a ne u Hrvatskoj, jer vidimo i rizične, velike rizike dobave ako se dogodi bilo kakve tenzije što se tiče ratova ili što se tiče ovih zdravstvenih rizika, da sama opskrba je problematična ako nemamo tu proizvodnju kod sebe, a rizik da se ta proizvodnja smanji lošim upravljanjem je uvijek vrlo velik. Ne očekujem da mi kažete ime, niti ime tvrtke, niti pojedinca. Je li se razgovara unutar hrvatskog poslovnog svijeta netko ko bi mogao krenuti ili pokrenuti takav jedan gospodarski poduhvat? Pa gledajte, za određene dijelove sigurno da. Za određene dijelove sigurno da. Da li neko ima mogućnost da kupi cijelu Fortanovu pojedinačno, nema, ali ja mislim da jedan konzorcij koji bi se mogao skupiti sigurno da, i tu bi svakako trebala i država kroz eventualna jamstva pomoći takvom jednom zadržavanju hrvatske proizvodnje u hrvatskom upravljanju. Gospodine Munjeza, evo malo podataka. Objavila je Fortenova, s time su se malo pohvalili. Kažu, lani prihod 5,2 milijarde eura, operativna dobit oko 300 milijuna eura, neto dug 1 milijardu i 100 milijuna eura. Prema tim podacima, kako bismo rekli da je stanje Fortenove i koja bi bila njezina vrijednost? Možemo li o tome nagađati? Koliko ona sada vrijedi danas na tržištu? To nisu loši podaci. Dapače, rekao bih da su dobri podaci. Sasvim sigurno da nisu najbolja svjetska praksa, ali su, možemo reći, jako dobri podaci. Uvijek je dobro da se nešto može i unaprijediti, a kao što sam već rekao, znači, jasno je da čim se dobavljači ne bune, čim lokalna zajednica dobiva doprinose, čim se plaća PDV, da je u biti sve u redu. I ono što je jako bitno napomenuti, da je Fortenova počela investirati i u klaonice, i u nova prodajna mjesta, i u informatički program, a isto tako više puta mogli smo vidjeti u medijima da su se povećala primanja zaposlenih, što je jako bitno, pošto je sad manjak zaposleni na cijelom tržištu. Je sad vrijednost, znači što budući kupac kupuje? On kupuje budućnost kompanije, znači vrlo jasno se projiciraju nekakve budući dobici i onda se diskutiraju na sadašnju vrijednost. Obično to bude od 7 do 12 puta, ovisno o uspješnosti kompanije i tih pregovora, puta taj apsolutni iznos EBITDA marže. Znači, ako ćemo ovako grubo špekulirati, a dosta je to nepristojno s obzirom da to će jedna vojska stručnjaka računa, to je od 2 do 4 milijarde eura. Mm-hmm. Imamo li mi nekakve igrače na hrvatskom tržištu koji bi zajedno mogli ići u takvom nekom smjeru? Ili su to neke multinacionalne kompanije prije ipak? Struktura Agrokora, znači struktura tih biznisa je dosta specifična i nema slične kompanije koja bi onda našla u interesu svim tim dijelovima Agrokora, ali mislim da sve troje smo... Fortenove. ali sasvim sigurno da smo svo troje rekli u biti da bi tu trebalo napraviti nekakav sindikat sindikat potencijalnih kupaca koji bi se udružio i onda poslije kad se razriješi prvi prioritet, a to je izvlaštenje Rusa i čista
u biti skupština koja onda može donositi kako potvrđivati odluke i dati jedan novi imidž firmi. Nakon toga se dijelovi mogu i razdvojiti, jer sjećamo se za vrijeme restrukturiranja se dosta razmišljalo o tome i na kraju se od toga odustalo. Tako da bitno je u stvari da se razriješi ovaj prvi problem, a nakon toga će se razrješavati u biti da li će to ostati jedna kompanija ili će ih biti više. Pogledajmo što je kazala i vlada na ovu temu. Dakle, kolegica Silvana Skočajić bila je danas na konferenciji za novinare i evo što je pitala ministra financija. Zabrinjava li vas što se može dogoditi ako se ova cijela priča ne završi do jeseni, kada bi se trebalo, znači, refinancirati ta obveznica i... Pa naravno da nas zabrinjava, da. Mislim, Fortenova je poduzeće koje je veliko sistemski značajno za Republiku Hrvatsku, zapošljava veliki broj djelatnika i u tom kontekstu pratimo cijelu situaciju sa, naravno, dužnom pažnjom i pozornošću, ali odluke privatnih subjekata iz te privatne kompanije ne bih volio detaljnije ja komentirati. Smatram da je odluka da se traži nekakav strateški partner dobra. Teško je poslovati sa subjektom koji je sankcioniran, a o potencijalnim, dakle, ulagačima ja bih bio, ne bih imao ništa protiv, dakle, da tu uđu i mirovinski fondovi. Zašto ne? Da pače. Profesor Vedriš, sjećamo se kako je priča sa mirovinskim fondovima završila prošle jeseni. Oni su se povukli zaista u zadnji tren. Je li za očekivati ovoga puta da bi mogli razmišljati o ulaganju? Morali bi. Naime, da budemo precizni, nisu se prošli put mirovinski fondovi povukli. Mirovinski fondovi, osim jednoga, istina najvećega, nije dao konačni svoj pristanak i to do današnjega nije ostalo jasno razjašnjeno. Spominjalo se utjecaj jedne osobe iz Alijansa koji niti nije bio u procesu odlučivanja ovdje kvalificiran da o tome odlučuje. I to nije dobro. Nije dobro da sa hrvatskim sredstvima, sredstvima ljudi koji su zaposleni budućih mirovina i kad su fondovi osnovani, glavni razlog je bio osobna sigurnost i stvaranje nacionalnog kapitala za strateške investicije, da je tako postupljeno bez ikakvog obrazloženja i na štetu hrvatske strane. Prema tome, postoji druga šansa. Postoji druga šansa da sad zaista u jednoj vlasničkoj strukturi novoj koja će se stvarati, pa barem većina mirovinskih fondova koji su iskazali interes tu stanu i naprave, ja bih rekao, jedan značajan potez ulaska u vlasničku strukturu i kasnije u nekakvoj novoj strukturi kompanije oni mogu biti više vezani za ovaj dio sektora koji se odnosi upravo na ovo što smo vidjeli, ratarski dio proizvodnje, zemljište, gdje su i državne koncesije snažno prisutne, jer mirovinski fondovi moraju imati stabilne dugoročne prinose. Oni su nešto niži nego što su to recimo u trgovini ili prerađivačkoj industriji, ali sigurno trendovski gledano hrana, proizvodnja hrane, ako je pogotovo konkurentno organizirana, imat će prinose koje mogu zadovoljiti mirovinske fondove, a isto tako pružiti sigurnost, jednu nacionalnu sigurnost. I pogledajte u zadnje vrijeme, od pandemije do ratova, kriza, u kojoj mjeri su države snažno prisutne, intervencionistički, da zaštite nacionalne interese, socijalne interese, sigurnosne interese i govoriti da danas država nema pravo sudjelovati u razmišljanju za donošenje najkvalitetnijih odluka sa drugim subjektima ne bi bilo realno ili ne bi bilo primjereno današnjem vremenu. Gospodin Širin, čuli smo ministra, on je kazao, odgovarajući na pitanje, jasno da ih zabrinjava potencijal da eventualno se sve to skupa ne riješi do jeseni. Je li vas brine potencijalni kolaps na Fortenova grupe? Pa gledajte, to mi koji smo prošli jedan kolaps, vrlo teško da ne razmišljamo o rizicima što donosi sutra. No, međutim, ja mislim da cijela situacija nije toliko kritična da bi se mogao očekivati jedan kolaps koji bi stvarno uzdrmao ponovo cijeli poljoprivredni sektor i to bi bilo jako loše i mislim da to nije opcija koju bi se mogla i trebala dopustiti cijela poslovna i politička elita. Vidite li vi mirovince kao potencijalne ulagače? Je li to dobar put? Pa čujte, to je najnormalnija stvar da za hrvatskog penzionera, sadašnjeg ili mene budućeg, je uz zdravstveni sustav najpotrebnija zdrava, kvalitetna i dostupna hrana. A to je ono što Fortenova grupa
ima u svojem portfelju. Gospodine Munjeza, od kad je izašla vijest, dakle od jučer malo se onako diskutira u javnosti, ne malo nego puno, a vjerujem iza kulisa još i više, pa ima onih koji kažu zašto se nije prodao krunski dragulj Jamnica pa da se pokriju financije i problemi. Što vi kažete na to? Mislim opet da to ne bi riješilo problem. Znači, u biti ovaj problem je nastao nakon ruske agresije na Ukrajinu i uprava Fortenova, upravni odbor, bavio se sa svim silama problema koji smo imali i mi, ko što je pandemija, ko što je potres. Velika stvar je bila u biti pripajanje Agrokora u taj sistem i u biti Fortenova je preuzela dugove, Merkatora i Merkatorovi dugovi su prešli u bilancu Fortenove, tako da jako puno je napravljeno u jako malo vremena. I svi ti dosadašnji potezi daju za vjeru da bi se u stvari i ovo trebalo razriješiti, jer bilo isto i prije kritičnih momenata. Mi smo ih možda već, navikli smo se na jedno redovitost poslovanja Fortenove, a Jamnica sasvim sigurno puno vrijedi, ali to nije ključno rješenje. To je u biti samo prijelazno rješenje. Onda bolje odraditi ključnu stvar i onda eventualno, kao što sam rekao, možda dijeliti ako se odluči da se neće upravljati sa 3 ili 4 vrste biznisa unisona. Profesore Vedriše, vratimo se malo na ruske dioničare. Dakle, jednoga dana sigurno sankcija više neće biti, rat će završiti, nadamo se da će to biti ipak što prije. I onda će VTB i Sberbank reći, pa niste nas baš pitali kada ste ovo odlučivali, uzet će novce ili će se buniti ili će se sporiti. Kakav scenarij se može očekivati od ruskih dioničara? Pa nitko nije pitao niti Ukrajinu kada će Rusi napasti, nitko nije pitao Europsku uniju koje su enormne štete nanesene u ekonomskom, socijalnom, društvenom pogledu sa tim ratom. Prema tome postaviti pitanje kada se nije ništa dogodilo i upravljati, uvjetno rečeno, svojim interesima na način kao što je bilo pred agresiju, nije realno ni politički, a niti po međunarodnom pravu. Tako da je to možda zadnja stvar koja se može postaviti ovdje kao problem. Međutim, ajmo biti realni. Znači, sigurno da je uprava i upravni odbor Fortenove su pokušavali pronaći rješenje, raspetljati gordijski čvor. Međutim, ovo sad što je napravljeno znači udariti da se gordijski čvor presjeće. Znači, do sad su pokušavali prodati taj ruski udio i skinuti balans, tu kuglu oko noge tvrtki koja je onemogućila transparentno poslovanje financijsko. To se je moralo učiniti, i tu je kolega Munjeza u pravu, prodajom još jedne tvrtke, vi biste se riješili dijela duga, možda toga kredita koji dospijeva i tako dalje, ali na financijskom tržištu i dalje bi bili crna ovca. Prema tome i dalje bi teže dolazili do sredstava, do novih investicija, plaćali bi to skuplje. Jednostavno kupili biste još jednu porciju vremena, ali bi tvrtka i dalje na tom putu slabila. Konkurentski gledano u odnosu na partnere koji su jači. Tako da ovaj sada pokušaj da se izađe iz toga začaranoga kruga, da se stvori jedna transparentna vlasnička struktura je samo pretpostavka. Ona nije cilj sama sebi. Ona je pretpostavka da tvrtka može bolje poslovati. Još jedna rečenica, nije ugrožena u ovom trenutku niti proizvodnja, niti operativno poslovanje. Ali ako se trend nastavi, može biti. Znači, svako slabljenje konkurentske pozicije, znači svaka skuplja cijena kapitala, znači sutra veću maržu, veća marža znači veću cijenu, znači slabiju prodajnost i problemi korak po korak nastaju. Što ako zaista neki financijski strani fond, investicijski fond visokog rizika odluči kupiti Fortenova grupu? Kakva je onda njena budućnost? Vidjet ćemo. Zato i služi ovaj sad prva runda koja se dešava s tim indikativnim ponudama. Prema tome i oni koji su raspisali tada takav natječaj, uzeli Lazar da to napravi, neće zdravo za gotovo ponovo uzeti neku ovu varijantu koja se pojavila sa TZV arapskim investitorom. Zato i služi ova kao kvalifikacijska runda da se vidi ko šta nudi, koliko je ozbiljan i koliko ima smisla da onda uđe u drugu rundu u ozbiljne pregovore oko kupnje. Znači, ovo je, nazovimo, koza nogometno prvenstvo kvalifikacije. Da se vidi ko je zaista za finalni turnir, ako nije. Gospodin Širjan, idemo polako prema kraju emisije. Vi ste već rekli što je za vas, što vi smatrate da je najbolje. Dakle, kakav ulagač treba Hrvatskoj i hrvatskoj proizvodnji koja je vezana s Fortenova grupu? Pa Hrvatskoj u Fortenovu grupu treba ulagač koji je
spreman ulagati u nove tehnologije. Nove tehnologije su svakim danom sve dostupnije, sve skuplje i sve efikasnije. Treba nam ulagač koji će imati osjetljivost društvenu prema hrvatskom potrošaču, prema hrvatskom proizvođaču, da se proizvod hrvatskom proizvođaču plati na vrijeme koji se proda, da se hrvatskom potrošaču da kvalitetna roba za koju možemo sa sigurnošću reći da je u Fortenovi ipak jedna od najboljih i najsigurnijih, jer dolazi većinom iz naših susjednih gradova i općina gdje se ta proizvodnja obavlja. I mislim da bi bila iluzija da neko iz svijeta može postići te parametre koji bi trebali biti osnovni kod traženja novog vlasnika. Naravno, vlasnici koji su sada, oni prodaju svoje udjele onome ko da najviše. Ali mislim da tu treba ipak biti u cijelom tom procesu taj sigurnosno javni interes za naše potrošače i za naše proizvođače u prvom redu na prvom mjestu. Gospodine Munjeza, gospodine Vedriš, hoće li prevagnuti javni interes, hrvatski interes ili moć kapitala? Što vi mislite? To su dva cilja koja nekad su slična, nekad su različita. Koja je moć hrane, možemo vidjeti sada sa ukrajinskim žitom. Znači, de facto žito postaje oružje i može izazvati geopolitičke potrese. Prema tome, svaka zemlja, pogotovo nakon ovog rata, odnosno rat još uvijek traje, mora biti svjesna da mora štititi svoje interese. S druge strane, naravno da dioničari imaju pravo očekivati da maksimiziraju svoju vrijednost i da dobe što više, ali opet da to bude jedan siguran igrač. Dvije su vrste sigurnih igrača, ili oni koji su dokazano veliki, jaki, dokazani u tom biznisu, ili neko ko zaista lokalno ima uspjehe i snažnu volju da u biti da sve od sebe i u biti pomakne rezultate. Jer kad su operativni rezultati dobri, onda vas i kapital podržava. Profesor Vedriš, dakle, za kraj, hoće li prevladati javni interes ili će prevladati snaga kapitala? Po mom sudu nedvojbeno je da javni interes mora biti poštovan, što ne znači da to mora biti na štetu interesa dioničara. E sad, kako to dvoje uskladiti? Kako pronaći ravnotežu? To je pravo umijeće upravljača. Kad to nije dobro usklađeno, pogledajte, dosta često se ovdje u ovom istom studiju razgovara o slučaju INA. Pa onda vidite kako to završava. Prema tome, itekako ovaj puta ne od kraja, nego od početka, te interese se mora uskladiti. Očekujete sada napeto razdoblje ili ćemo vrlo brzo dobiti informacije? Što mislite? Pa dobit će se informacije u ovome roku koje su očekivane, ali se vraćam na ovo, zbog gledatelja je možda važno ponoviti. U ovom času s ovim natječajem ne prodaje se, nego se ustanovljava, i to je sad ta usklađenost javnog interesa i dioničarskog interesa, ko su potencijalni partneri i ulagači sa kojima ima rezona i smisla razgovarati oko prodaje. Može li to, gospodine Munjeza, rezultirati time da se kaže nema prodaje Fortenove? Pa mislim da se mora prodati. Nema izbora, ali vjerujem da će sve biti u redu. Bilo je i do sada u redu i ne treba nam još jedna nova kriza. Uprava se dokazala da može davati dobre rezultate, pa vjerujem da će riješiti ovaj izazov. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti Otvorenoga. Pratimo naravno situaciju. Možda se u nekom sličnom ili gotovo istom sastavu nađemo na istu temu. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenoga. Hvala na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam naravno ugodnu večeru s programe Hrvatske radio televizije. Sljedeće Otvoreno ponovno u ponedjeljak na 1. svibnja.